Organizacijom cijepljenja postići veću epidemiološku sigurnost, zbog toga što ljudi kad su pješice onda vole se nabiti jedan uz drugoga, pa onda postoji objektivna opasnost da možda čekajući svoju prvu dozu pokupe virus. Pa to je jedan razlog, a drugi razlog je što mislim, evo, možete pitati ljude, bar koliko mi imamo povratnu informaciju, puno im je ugodnije, dakle sjede u svom autu, mogu slušati glazbu i kad dođu na red, uzmemo im podatke, naručeni su u točno određeno vrijeme i približavaju se za sad svi zaista izvrsno. Uzmemo podatke o eventualnim alergijama, uzmemo podatke da li su eventualno primili već negdje prvu dozu, uglavnom dolaze na prvu dozu, da ne bi slučajno dali krivo cjepivo. Sa ovim Pfizerom koji je došao jutros, je skoro 300, čak i mislim da je nešto više od 300.000 doza. Dakle, 134.000 AstraZeneca je došlo u petak. U četvrtak je došlo 21.000 Moderne i došlo je 6.000 Johnsona. I sad kad pribrojite tome ovaj Pfizer koji je došao danas, dakle to se distribuira sad, od petka se distribuiraju AstraZeneca, Johnson i Moderna, a danas je već distribuiran Pfizer na terenu. Dođe u 6 ujutro, dođe na Zagrebački aerodrom i distribucija ide odmah na lice mjesta u Zavod za javno zdravstvo. Dakle, kad zbrojite sve te doze, nemoguće je da je to 3000, da to biće više. I evo, iskoristili smo tu pogodnost da organiziramo takozvani drive-in za cijepljenje. Dakle, uz cijepljenje prilikom kojega naši stanovnici imaju tu pogodnost da ne moraju izlaziti iz automobila, organizirali smo još dva cijepna mjesta u hali za one koji žele ipak doći pješke. Ovdje na prvi dan rada ovog jednog inovativnog mješavitog punkta, dakle gdje možete, kao što to u nekim drugim županijama također postoji, vidjeti karakteristike punkta masovnog cijepljenja gdje ljudi dolaze pješice, čekaju u redovima i cijepe se i po prvi puta u Hrvatskoj imamo prilike vidjeti ovaj drive-in način, dakle da se ljudi cijepe u automobilima, što kao što je rekao kolega Venus je i epidemiološki opravdano, jer ljudima je lakše čekati u automobilima, da im prođe ovih 15 minuta koji treba biti pod nadzorom i ugodnije i nadamo se da će i drugi koji imaju uvjete u Hrvatskoj također upotrijebiti ovakav način. Dakle, imali smo prilike vidjeti u svijetu, razgovarali smo o tome, sad kad imamo veliko osigurane velike količine cijepiva, da kako ne pozivamo i sve druge da upotrebe ovakve inovativne načine. Danas je stigao Pfizer, dakle nešto malo više od 170.000 doza u Hrvatskoj. Sukladno broju stanovnika, to je raspoređeno ovdje u Virovitičku podravsku županiju nešto manje od 3000. AstraZeneca je došla u petak, 134.000, 2000 će doći ovdje, 400 doza Moderne. I ne znam točno koliko, 600 ili 700 doza Johnson. Dakle, to jesu sada prilično velike količine za jednu ovakvu malu županiju i kao što je rekao dr. Venus, ja sam sasvim uvjeren da ćemo, da će to ono sve uspjeti potrošiti na cijepljenje svojega stanovništva. I pratit ćemo tu dinamiku po županijama, određeni su koordinatori po županijama koji su zaduženi za provedbu cijepljenja i očekuje se da ćemo do kraja 6. mjeseca, do kraja lipnja cijepiti 55% više od svog stanovništva Republike Hrvatske, to vam je negdje oko 1.700.000.